Projektom Pomoć u zajednici 2 na godinu dana zaposleno je 12 žena zrelije i teže zapošljive populacije koje će skrbiti za 72 korisnika starije životne dobi. Ukupna vrijednost projekta koji se provodi na područjima općina Darda i Bilje veća je od 1 milijun kuna. Riječ je o pozivu Zaželi, program zapošljavanja žena. Općinsko društvo Crvenog križa Darda u partnerstvu s Hrvatskim zavodom za zapošljavanje područni ured Osijek i Centrom za socijalni rad Beli Manastir provodi projekt pod nazivom Pomoć u zajednici 2 u sklopu poziva Zaželi, program zapošljavanja žena financiranog sredstvima Europske unije, a putem Europskog socijalnog fonda. Crveni križ Darda provodi 3 europska projekta. Danas ćemo predstaviti jedan od ta 3 europska projekta. To je projekt Zaželi 2, kroz koji opće poznat ovaj projekt i kroz koji mi zapravo želimo potvrditi svoju ulogu u zajednici, dati ovaj puni doprinos toj našoj lokalnoj zajednici i biti u konačnici dobri partneri lokalnoj samoupravi u provedbi svih programa. To je projekt pod nazivom Pomoć u zajednici 2, to je nastavak uspješnog projekta kojeg smo završili 28. veljače ove godine. S ovim projektom smo započeli 26. svibnja 2021. i traje do 25. kolovoza 2022. Projektom je predviđeno zapošljavanje 12 žena na period od 1 godine i pružanje podrške i pomoći osobama u potrebi i starije osobe kroz godinu dana. Ukupna vrijednost projekta je 1.048.000 kuna, a financiranje sredstvima Europske unije kroz Europski socijalni fond. Izravno pružanje usluga korisnicima počelo je 1. srpnja ove godine. Imali smo tu sreću da smo uspjeli zaposliti 12 žena koje su nam radile i prije, tako da i zadržali smo veći dio krajnjih korisnika, tako da je sama provedba vrlo uspješna, zapravo je nastavak one, pa nije bilo onog jaza upoznavanja, nepovjerenja, što je sasvim normalno. Znači svaka od žena pruža podršku i pomoć za 6 krajnjih korisnika. Ja imam jako lijepa iskustva s našim korisnicima, imam korisnike iz Mece i iz Darde, to su uglavnom ljudi koji žive sami, kojima je u biti pored sveg što mi za njih radimo, znači odlazak kao pratnja liječniku, odlazak u ljekarnu, pomoć u kući u vidu pospremanja, pripremanja obroka, odlazak u trgovinu, po lijekove i tako, njima je u biti najbitnije društvo. Cilj projekta je dakle dvojak, a to je istovremeno zapošljavati teže zapošljive žene uz poticanje socijalne uključivosti i povećanje razine kvalitete života za starije korisnike koji uglavnom žive sami. Oni su ljudi koji žive sami, koji su stari, koji jako često budu usamljeni. I onda kad mi dođemo, onda je to prvo, šta se događalo, kako se šta izdešavalo, šta ih boli i tako. Tako biti njima je najpotrebnije društvo. Projekt Pomoć u zajednici 2 u sklopu poziva Zaželi provodi se na područjima susjednih baranjskih općina Darda i Bilje.